Mislim da su to pitanja koja svi mi trebamo postaviti, a sad koliko ima katolika, to će vjerojatno ustanoviti katolička crkva. Ja sam praktična vjernica, idem nedjeljom na misu, crkve su prazne, budimo realni. Ja znam kakva je bila crkva u Našicama prije 10, prije 5 godina i sada. I nemojte zaboraviti da smo imali 2 godine korone kada je ljudima bilo zabranjeno ići u crkvu. I to je ostavilo traga. Danas imate djecu koja uđu u crkvu i ne znaju da moraju u svetu vodu staviti ruku i prekrižiti. Da je to nekakav dio cijelog obreda. Znači, to je ono što se nama događa, a i pitanje vjeronauka u školama je isto pitanje koje bi konačno trebalo otvoriti, što djeca rade, što oni uče na tom vjeronauku i je li to baš najprikladniji način. Ja sam i katolkinja i vjernica, ali mislim da vjeronauku nije mjesto u školama. Evo, hvala lijepo.